Ovog je ljeta počela temeljita obnova zgrade Katoličkog školskog centra u Travniku, u kojoj nadbiskupijsko sjemenište. Projekt vrijedan oko 6 milijuna eura, izvodit će se u fazama i trajaće više godina. Pa mnogi pitaju i svi se zakače samo za cijenu. Ja bi kad bi gledao samo za cijenu, odmah bih odustao. Želim reći da je ovo za nas ne samo financijski projekt. On ima i duhovnu dimenziju. On ima i pastoralnu dimenziju, on ima i kulturnu dimenziju i tek negdje u tom mozaiku ovih dimenzija dolaze i te financije. Projekt je iznimno težak, zahtjevan, zgrada je stara od 134 godine do 140 godina jer nije odjednom sva napravljena. Projekt je iznimno skup, iznimno zahtjevan, negdje oko 6 milijuna eura. Naravno da se to ne može u godinu dana, nego će on ići u fazama. Mi možemo ovo graditi zahvaljujući dobroti mnogih ljudi koji prepoznaju misiju Katoličke crkve, koji prepoznaju da mi činimo dobro svima, nikoga ne isključujemo. Pored domaćih vlasti, projekt je prepoznati od Vlade Republike Hrvatske te partnera iz Mađarske i Njemačke. U ovoj zgradi u Travniku, oko koje se vodila dugogodišnja pravna borba za povratkom pravom vlasniku Vrbosanskoj nadbiskupiji, nastavit će raditi gimnazija s učeničkim domom za djevojčice i dječake, sjemenište, osnovna škola s produženim boravkom, a od 1. rujna i dječji vrtić. Želim reći da pred općinskim sudom u Travniku i se vodilo nekoliko presuda koje nisu završene. Mi kad smo vidjeli da ne postoji pravna sigurnost, ne postoji ni dobra volja, mi smo se utekli Europskom sudu za ljudska prava. On je donio pravorijek 2018. godine. Nažalost, presuda je vjerska diskriminacija. Sud je dosudio da državne vlasti, odnosno federalne i općinske vlasti, to je dio državne strukture, nije jednako se postupao prema vjerskim zajednicama. Isto tako, u međuvremenu smo dobili presudu općinskog suda. Te neki 3-4 presude koje su pokrenute nisu nikada ni završene. Taj proces je bio iznimno mučan, iznimno težak. Hvala Bogu da smo tu stranicu zatvorili, ušli smo u svoj posjed i sada možemo njime upravljati. Dolaskom Austro-Ugarske, Isusovci godine 1882. grade ovu zgradu i mnogi je smatraju početkom modernog obrazovanja u travničkom kraju. No, što mi danas svjedočimo, to da je pored one pravne bitke koja je trajala jako dugo, da se objekat vrati Vrbosanskom biskupiji, znači da se vrati i da se ponovo koristi, naravno u iste namjene kao školski objekat. A sad svjedočimo i početku jedne temeljite obnove i to cijelog objekta. A kada je u pitanju ta obnova, možemo reći da će nakon te obnove ovo biti jedan modern, funkcionalan objekat, gdje će zaostajati ni za jednim objektom u Europi. Znači sve ono što bude potrebno da se uradi, bit će urađeno. I istog razloga svima nama ovdje vraća da kažem malo vjeru i jednostavno je poticaj ljudima i za opstanak i za povratak ovdje. U dijelu zgrade koju su do sada koristili, nastava se zbog skučenosti odvijala u 2,5 smjene. Vraćanjem u posjed ostatka prostora koji je koristila srednja mješovita škola Travnik i cjelokupnom obnovom zgrade, uvjeti za rad će se relaksirati i omogućiti podizanje kvalitete nastave na još veću razinu. Pa naš katolicitet ili pripadnost crkvi nas ne udaljuje od drugih, nego nas približuju. Mi nismo isključivi, otvoreni smo za sve. Naša škola je i multietnična, multireligiozna. Imamo i đake koji su ateisti, koji ne pripadaju nikakvoj religiji. Mi njima nudimo jedan novi vid, model obrazovanja. Ja, to bi rekli simbolično, gdje je više uključeno odgoj srca, odgoj duše, cjelokupnog čovjeka. Sa srednjobosanskom vladom imaju partnerski odnos, a od nedavno i ugovor, kojim su Katolički školski centar i Travnička medresa izjednačene po pravima s drugim školama u županiji. Jednim dijelom vlada će participirati i u obnovi zgrade Katoličkog školskog centra, koja je od iznimnog značaja, osobito za Hrvate, jer to je pored škola u Novoj Bilo jedina u Travniku u kojoj se nastava odvija na hrvatskom jeziku.